Dobro večer. Pogledajmo zajedno koji nas to sadržaj očekuju u dnevniku radiotelevizije Herceg Bosne. Predsjedatelj zastupničkog doma Parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine Marinko Čavara odgovarao je na naše upite o aktualnoj političkoj situaciji. Gost dnevnika predsjednik vlade Županije Posavske Đuro Topić. Govorimo o neusklađenosti tržišta rada s obrazovanjem i dualnom modelu strukovnog obrazovanja. Preispitali smo kakvo je stanje u federaciji te padali postotak imunizacije za određene bolesti. Predsjednica Europske komisije Ursula von der Leyen, premijer Kraljevine Nizozemske Mark Rutte i predsjednik vlade Republike Hrvatske Andrej Plenković posjetit će Bosnu i Hercegovinu 22. i 23. siječnja. Cilj je ohrabriti vlasti u Bosni i Hercegovini u intenziviranju napora kako bi se do ožujka ove godine ostvario nužan napredak po 14 ključnih prioriteta iz mišljenja Europske komisije. Koliko će na taj proces utjecati aktualna politička situacija u svezi s tehničkim izmjenama izbornog zakona ili američka prijetnja crnom listom zbog plinovoda Južna interkonekcija, odgovara predsjedatelj zastupničkog doma Parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine Marinko Čavara. Dugo se vremena u našoj zemlji priča i službeno razgovara o tehničkim izmjenama izbornog zakona, a ozbiljnost je podignuta na višu razinu tek nakon intervencije visokog predstavnika Christiana Schmidta, koji je zaključio kako će u konačnici nametnuti te izmjene, pa su onda u zastupničkom domu partnerske stranke HDZ-a BiH požurile glasovati za njihovo usvajanje, a što one u stvari znače. Nije u načelu problem samih odredbi, nego problem provedbe. S druge strane, nastoji se nekim čudnim okolnostima definirati da bi uvođenje novih tehnologija spriječilo eventualne zlouporabe glasačkog prava ili onoga načina kako se zabilježavaju ti glasovi ili broje. Puno puta vidimo da je to maltene nemoguće na 6000 glasačkih mjesta da se instalira takva jedna oprema i pitanje, znači sad se govori o novim tehnologijama, ne govori se o detaljima, tko bi softver kontrolirao, tko bi nadzirao, gdje bi bila baza podataka, tko bi mogao imati uvid u tako nešto, a znamo da je svaki izborni proces, prvenstveno proces u kojem treba i da svi glasači vjeruju, imaju povjerenja u taj izborni proces. Povjerenje, težak pojam u BiH neprilikama, gdje je recimo povjerenje u opravdanost projekta Plinovod Južna interkonekcija, kojim bi pojednostavljeno rečeno upravljali Hrvati. Nema ga. Umjesto toga na sceni goli, čisti interes i domaćih, a prije svega stranih čimbenika. Znači, nema ništa kriti, nema ništa sakrivati, znači potpuno jasno da Južnu interkonekciju treba raditi tvrtka koja se sjedi u Mostaru, u vlasništu Federacije Bosne i Hercegovine. Nedopustivo da BiH Gas sa svojim svim devijacijama, koji nedavno raskinuo sa MOL-om mađarskim, a potpisao sa turskim vodom ruskim fački ovaj plin, onda ja ne znam, znači da očito postoje dezinformacije o tome šta ko radi u Bosni i Hercegovini i ne znam iz kojih interesa. Prijetnje crnom listom neće proći, tako stvari sada stoje. A kako stoji u tom svjetlu europski hod Bosne i Hercegovine ka predpristupnim pregovorima? Pa ja se nadam da su sve ova pitanja koja postoji određena dezinformacija i da neko ne razumije određene procese. Znači, Hrvatska demokratska zajednica je hrvatski narod u Bosni i Hercegovini najstabilniji, najkonstitutivniji i najviše radi na povezivanju svih, kažu, političkih struktura i svega onoga što je interes u svih stanovnika Bosni i Hercegovine. Znači, to je nedvojbeno, to imamo milion primjera i jasno da prvenstveno radimo na tome da Bosna i Hercegovina kreće se ka evropskom putu, ka NATO putu na isti način. Normalno sa to jednom teškoćom da nisu svi u Bosni i Hercegovini zato podjednako zainteresirani. Ja vjerujem da će ovo i utorak posjeta Ursule von der Leyen i predsjednika Plenkovića i ostali koji su u delegaciji dati još jedan dodati i poticaj i nama, a isto tako svima onima euroskepticima koji nisu za proširenje Europske unije, koji ne vide geopolitička kretanja, jer ukoliko ne sačate da u ovom trenutku odnos svjetskih odnosa, ratova u Ukrajini i u Gazi, na prostoru Izraela,
jasno onda da ne vidite koliko je važno da Europa bude cjelovita, odnosno europski prostor, cjelovita u Europskoj uniji, da zajedničku politiku vodimo i da na lakši način zaštitimo se od svih poremećaja koji neminovno donose ratovi na ovim prostorima koje sam već naveo. Vrijeme preispitivanja nabrojanih i brojnih inih odluka međunarodne zajednice koje godinama idu na štetu hrvatskog naroda u Bosni i Hercegovini nije na vidiku. Dokada? Upit ni za 10 centi. Glavni tajnik Ujedinjenih naroda Antonio Guterres ponovio je svoj poziv na rješenje dviju država, dok izraelski premijer Benjamin Netanyahu ponovno odbija ideju suverene palestinske države. Pravo palestinskog naroda da izgradi vlastitu državu svi moraju priznati, rekao je Guterres u Kampali na sastanku nesvrstanih zemalja, država koje su ostale neutralne za vrijeme hladnog rata. Neprihvatljivo je odbijanje rješenja dviju država za Izraelce i Palestince i uskraćivanje prava na državu palestinskog naroda, istaknuo je. Guterres je rekao i da odbijanje dvodržavnog rješenja produžava sukob koji je postao globalna prijetnja miru i sigurnosti, pridonosi polarizaciji i jačanju ekstremizma posvuda. Ponovio je pozive na trenutni prekid vatre u borbama između Izraela i Hamasa u pojasu Gaze. Netanyahu i dalje odbija ideju neovisne palestinske države kad rat u Gazi bude završen. Izraelska vojska objavila je fotografije i snimke na kojima se vidi unutrašnjost tunela i prostorija u južnoj Gazi u kojima je Hamas navodno ranije držao izraelske zarobljenike. Glasnogovornik vojske Daniel Hagari rekao je kako je ulaz u tunel pronađen ispod kuće zapovjednika Hamasa. Hagari tvrdi kako su se u tunelu nalazile eksplozivne naprave i protuprovalna vrata. Također je naveo kako su pronađeni crteži petogodišnje Emilije Aloni koja je puštena u studenom prošle godine. Ponovno o domaćim aktualnostima sljedećega tjedna, točnije 25. siječnja, pred izaslanicima Doma naroda federalnog parlamenta trebao bi se naći zakon prema kojem bi federacija prvi put dobila registar pedofila, odnosno osoba pravomoćno osuđenih za kaznena djela protiv spolne slobode i morala prema djeci i malodobnicima. Prije 5 godina zakon je upućen u proceduru, a u četvrtak će ga u Domu naroda predložiti Jelena Pekić iz Kluba Srba. Druga bitna odredba ovog zakona jeste da sve institucije koje rade sa djecom i imaju dodira sa djecom će biti u obavezi da prilikom zapošljavanja lica koja radi u toj instituciji, odnosno koja će raditi, ili angažovanja određenih lica na određene poslove koje imaju dodira s djecom, će biti u obavezi da uputi dopis nadležnom Ministarstvu unutrašnjih poslova kako bi provjerili da li se taj kandidat nalazi u registru, to jeste da li je već ranije osuđivan za dato krivično djelo, što je jako važno, što do sad nismo imali takvu situaciju u federaciji, da nam se ne bi desilo da u školi se na radno mjesto vrati čovjek koji je osuđen za pedofiliju. Treća bitna odredba ovog zakona jeste da su podaci koji se čuvaju u registru da su tajni i da su trajni. Šta to znači? To znači da se ti podaci nikada neće brisati kada je u pitanju ova evidencija. Po načinu izvršenja nema statistike. Što bi trebalo da se uvede u analitički odjel, vodi način sredstvo mjesto kao što se nekad i radilo i u drugim dijelima, ali toga nema. A otprilike je porastao iz razloga što sve više korisnika interneta, odnosno preko 95% informacija samo digitalno koje zaprimaju i djeca su sve više korisnici interneta. Sa druge strane, ljudi koji vrše ta krivična djela su preselili i na internet. Nije uvijek bilo i prije interneta, samo što je bilo teže doći do njih, odnosno imali smo možda bolji sistem, mogu slobodno reći, kontrole stanovništva i tako dalje nego sada, ali nadam se će u nekom narednom periodu biti i bolje. Županija Posavska u ovu godinu je ušla s najvećim proračunom do sada, koji je financijski težak gotovo 67 milijuna maraka. Među prioritetima rada županijske vlade su demografske mjere kao i ulaganja u gospodarstvo, posebno poljoprivredu. O ovim temama, kao i o planiranim projektima u tekućoj godini, Katarina Bautić razgovarala je s predsjednikom vlade Županije Posavske, Đurom Topićem. O rezultatima u prošloj i planovima u ovoj godini u nastavku razgovaram s predsjednikom vlade Županije Posavske, gospodinom Đurom Topićem. Gospodine Topić, hvala vam što govorite za Dnevnik televizije Herceg Bosne.
Hvala vama i na interesu za aktualnosti i rad vlade Županije Posavske i ono što se događa u Županiji Posavskoj. Evo, 2023. godina je iza nas. Kakva je ona bila za Županiju Posavsku? Što biste evo izdvojili iz rada vlade? Pa evo, biti godina prošla, prvenstveno, jako bitno, dakle, da je bila financijski stabilna, da smo izvršili, dakle, osigurali, dakle, realizaciju svih naših proračunskih prihoda, samim tim, dakle, moguće, dakle, da se riješe i prate sve naše obaveze kad je u pitanju funkcioniranje uprave, školstva, Ministarstvo unutarnjih poslova, odnosno policijskih službenika i svega onoga što je u biti financira se iz proračuna Županije Posavske i da smo evo na neki način tim imali, dakle, prvenstveno funkcioniranje institucija osigurano, a onda, dakle, i sve naše obaveze prema korisnicima proračuna u smislu, dakle, dijelu, znači, demografskih mjera, socijalnih kategorija, u dijelu, znači, projekata, obaveza prema poljoprivredi, gospodarstvu, prema svim, znači, udrugama koje se bave sportom, koje se bave kulturom, i svim tim, dakle, svi su, dakle, imali, realizirali, znači, ispravačno ono što im je bilo, što je bilo planirano i na taj način mogućnost smo, dakle, da oni svi funkcioniraju, da ostvare svoje planove. Županijski proračun za ovu godinu iznosi gotovo 67 milijuna maraka i najveći je do sada. Evo, što će biti prioriteti u ovoj godini? Pa evo, biti davanje najveći do sada i vjerujem da će se ostvariti isto kao u ovoj godini pretpostavka, dakle, da i očekujemo da imamo jednu stabilnu i po političkom smislu stabilnu godinu, znači kad je pitanje funkcioniranje i Bosne i Hercegovine, svih njenih institucija, vlade federacije, a samim tim, dakle, da imamo i podršku s razine, dakle, federacije kad je pitanje proračun županije, jer to je jedan od preduvjeta da se i realiziraju naše prihode, a samim tim i one naše obaveze koje smo planirali, dakle, u proračunu za ovu godinu, a to su prvenstveno nastavak svih naših demografskih mjera koje smo u zadnjih nekoliko godina, dakle, uspostavili, prvenstveno, dakle, pomoć obiteljima sa djecom kroz, znači, dječji doplatak, pomoć, znači, rodiljama, pomoć, znači, kroz nošenje troškova, dakle, školovanja, uvedena mjera, znači, vezano za topli obrok u školama, znači, mjere za ovoga početak, znači, projekta cjelodnevnog boravka djece, prijevoza u školi, evo, niz mjera kojima, dakle, želimo popraviti demografsku sliku Županije Posavske. Uz to, evo, značajna sredstva smo osigurali, dakle, za nastavak investiranja u ceste, kako lokalne, tako i ove regionalne. Isto tako, znači, prvu fazu izgradnje vatrogasnog centra ovdje u Orašju, za našu profesionalnu vatrogasnu postrojbu, sredstva, znači, za nabavku opreme i vozilo, znači, za vatrogasnog vozila, isto tako za opremanje, nastavak opremanja policije, dovoljno sredstava, znači, za mjere energetske učinkovitosti, sufinanciranje tih projekata sa višim nivoima vlasti, tako da, evo, poprilično, dakle, sredstava, znači, i za projekte, ali isto tako i za sve ono što županija, znači, je obavezna po zakonima, znači, financirati. Evo, osim za demografske mjere, za gospodarstvo također izdvajate značajne iznose. Pa evo, i prošle godine smo sa preko 2 milijuna maraka pratili, znači, za subvencijama pratili naše gospodarstvenike i obrtnike. I ove godine, znači, ta sredstva dodatno povećavamo, tako da, evo, vjerujem da ćemo i postojećim novim mjerama, dakle, omogućiti da gospodarstvenici, obrtnici i poljoprivrednici, ovaj njih uključujem u izgranta za poljoprivredu, dakle, budu konkurentni, znači, sa svojim proizvodima, svojim, znači, uslugama i na taj način, dakle, uposle dodatne radnike. Koja kapitalna ulaganja možete izdvojiti za ovu godinu, najvažnija? Pa evo, već sam rekao, dakle, to je izgradnja, dakle, vatrogasnog centra ovdje u Orašu za vatrogasnu postrojbu, to je, znači, ulaganje u ceste, znači, modernizaciju cesta kako ovih regionalnih, tako i onih koji će nam kandidirati općine, dakle, lokalnih. Isto tako, znači, rješavanja prostornog smještaja, dakle, županijskih ministarstva u Odžaku. Projekat koji, evo, moramo dogovoriti sa općinom i sa općinom Odžak i, evo, to su biti osnovni kapitalni projekti u idućoj godini. Osnovnoj godini, pardon. Hvala vam na izdvojenom vremenu. Hvala vam. Bio je to predsjednik vlade Županije Posavske, Đuro Topić. Često se u javnosti govori o neusklađenosti tržišta rada s obrazovanjem, a uvođenje modela dualnog obrazovanja u formalni tema je koja još uvijek nije finalizirana u Bosni i Hercegovini.
Dualni model strukovnog obrazovanja je sustav edukacije u kojem učenici strukovnih škola pohađaju dio nastave redovito u školi, dok ostatak vremena provode na stručnoj praksi. Više o ovoj temi u prilogu Anđele Barbarić. Ministarstvo obrazovanja, znanosti, kulture i sporta Županije Zapadno-Hercegovačke proteklih pola godine radi na poboljšanju strukovnog obrazovanja, potvrdila je to aktualna ministrica Perić, kazavši kako se radi na izradi novog zakona. Radi se o novom zakonu koji će donijeti jednu veliku promjenu u strukovnom obrazovanju. Naglasak je tu posebno stavljen na praktičnu nastavu sa elementima dualnog obrazovanja. Podrazumijeva da su nama gospodarstvenici partneri, podrazumijeva to da ima više praktične nastave koja se ne izvodi samo u kabinetima u školama. Naravno, mi ćemo radimo već na tome da u sve četiri škole u našoj županiji i srednje škole opremimo kabinete, ali se odnosi na to da učenici imaju praksu kod poslodavaca. Mi ćemo sa svoje strane dati koordinatore koji će koordinirati cijeli taj proces, a imat ćemo i mentore koji će biti kod poslodavca. Znači, to će biti jedan proces koji će se moći vrlo lako ocjenjivati i evaluirati. Jedan posuški poduzetnik kaže da zbog nedovoljno kvalitetnog obrazovanja koje bi zadovoljilo potrebe proizvodnje, poslodavci su upravo ti koji bi trebali prihvatiti dio tog obrazovanja. Na primjer, zanatlije i ostale te struke koje su jako, jako sada cijenjene i bit će sigurno u narednom periodu, to im smjerno treba ići. I normalno mijenjati onaj obrazovanje, uvesti dualno obrazovanje koje će jako puno pomoći svima nama. To je nekakav okvirno onaj moj zaključak, a normalno bez ulaganja većih i bez velikih firmi, pogotovo proizvodnje, mislim da ćemo teško ići naprijed. Veliki broj nezaposlenih su mladi koji ne mogu pronaći posao na tržištu rada jer ne posjeduju dovoljno vještina i znanja. Znači, jednostavno da se uvede tip prakse, znači da kao i što je vani, da imaju učenici koji idu u škole, da imaju 3 dana prakse, 2 dana škole i da jednostavno to nekako probamo i mi gospodarstvenici angažirati školarce da dolaze na praksu koja će im biti plaćena i da kasnije imamo školovane ljude u tom segmentu. Ne podrazumijeva da su nam gospodarstvenici partneri i naša vlada, resorno ministarstvo je zauzelo stav i evo zaista mi je drago što smo ovdje danas svi čuli da je gospodarstvo otvoreno za suradnju i da smatraju da jedino partnerstvo možemo riješiti ovu tešku i veliku problematiku koja nas je zatekla. Osnovni cilj ovog oblika obrazovanja je omogućiti mladim osobama sveobuhvatno stjecanje potrebnih vještina za obavljanje poslova učinkovito, inovativno, samostalno i u suradnji s drugima. Tehnološki park u Posušju već 3 godine provodi obuke CNC programera operatera. U sklopu praktične nastave obavlja se obuka za učenike srednje strukovne škole, a nakon 150 sati i odrađenog testa učenici mogu dobiti svjedodžbu. Uz učenike srednje strukovne škole programe u Tehnološkom parku koriste brojni polaznici kako bi se osposobili za ovaj proces naobrazbe, za zanimanje koje je na tržištu rada veoma traženo. Imaju 4 CNC stroja za metal i plastiku, a intenzivno rade na poboljšanju infrastrukture. Za mene je edukacijski stroj koji naši polaznici kao i učenici srednje strukovne škole svakodnevno dolaze na obuke i praktičnu nastavu gdje naši nastavnici i profesori te kolege koji su tu uposlenici kako u Tehnološkom parku, tako i u strukovnoj školi pokazuju vezano za cijelu obradu CNC-a, to jest cijelog nekoga sklopa, predmeta ili dijela koji je potreban za neku izradu. Svake godine upiše se 1 ili 2 odjeljenja u strukovnoj školi. Do sada je preko 60 polaznika završilo osposobljavanje. Učenici su zadovoljni što imaju priliku za praksu, a svakog od njih privlači nešto drugo. Ovdje možemo naučiti osnovne stvari o CNC strojima i tako sa razredima kako napredujemo, tako možemo napredovati u znanju o CNC strojevima. Dakle, ovdje učimo programiranje, crtanje,
i sam je rad na CNC strojima. Trenutno idem u CNC i stvarno mi je zanimljivo kako učimo sve o CNC mašinama, programiranju, crtanju. Uz odrađenih 150 sati svatko od njih mora završiti test kako bi se mogla dobiti svjedodžba, a to nije nimalo lagan zadatak. Obuke CNC operatera, programera se provodi na 150 sati. Znači idemo od samog početka, to je modeliranje u programu SolidWorksu, nakon toga 50 sati u programu SolidCamu gdje se isprogramira taj dio, te nakon toga dolazimo ovdje u radionicu gdje to sve nacrtano i isprogramirano trebamo izraditi na struju. U Tehnološkom parku ističu kako će u ovoj godini uvesti dodatna osposobljavanja i prekvalifikacije. Plan im je da poslože programe robotike i IT programiranja jer su ova zanimanja sve popularnija. Preispitivanje cijepnih kalendara te cijepljenja uopće tema je na svjetskoj razini. Kakvo je stanje u Federaciji Bosne i Hercegovine te pada li postotak imunizacije za određene bolesti na zabrinjavajuću razinu? Mjesta za brigu nema, ali za argumentiranu raspravu da. Nejasni stavovi i nametnuta pravila iz razdoblja korona pandemije dodatno su načeli povjerenje u javno zdravstvo, pogotovo u prakse koje su već godinama bile manje više uhodane kao što je cijepni kalendar za djecu. Roditelji imaju brojne dvojbe na koje traže odgovore. Nažalost, rijetki o tim dvojbama žele javno govoriti. Kada govorimo o dječjim bolestima poput morbila ili hripavca, na mostarskom području trenutno nema masovnije pojave, barem u službenim statistikama. To ono što mi možemo reći jeste da u odnosu na prethodne godine kada je bilježen pad cijepljenja, a ove prethodne godine bilježi se blagi porast, posebice primarno cijepljene djece, u odnosu na prošlu godinu, ali mi točne podatke nemamo. Ja samo još nešto što bi dodala jeste da taj broj nije ni blizu zadovoljavajućeg broja da bi se neka bolest iskorijenila. Pogotovo sa onim docijepima koje sam malo prije spominjala u drugoj, petoj, sedmoj godini i u devetom razredu osnovne škole, da bi dakle, to pravovremeno cijepljenje, da bi neka priča bila potpuna. Pravila za upis u vrtiće su na papiru ista za privatne i javne, od prehrane do zdravlja. Donosi ih Županijsko ministarstvo zdravstva te roditelji u predškolske ustanove jednom godišnje trebaju donijeti općenito liječničko uvjerenje. Mi u ovoj pedagoškoj godini imamo upisano preko 500 djece i nekakav postotak možda do 10 djece nije bilo donijelo liječničko uvjerenje i na našu intervenciju iz pravne službe oni su donijeli liječnička uvjerenja. Međutim, liječničkim uvjerenjima bilo njih nekoliko koji nisu imali definiran, nisu uopće imali u stvari cijepni karton. I zatražili smo i oni su uredno donijeli potvrde zašto njihova djeca nisu cijepljena. I otprilike vam tu naša priča završava naše ingerencije. Znate, kad meni pedijatar našoj ustanovi pošalje kopiran cijepni karton, a nije ga protumačio, naša razina znanja u tom pravcu jeste je li nam neki naziv vakcine ljepši ili manje lijep. Dakle, mi nemamo kompetentnih osoba koje bi tumačile cijepne kartone. Zašto baš određena cijepiva u određenoj dobi? Sadrže li teške metale i što ako jesu? Neka su od pitanja koje osobama van struke mogu izgledati uznemirujuće jer se radi o djeci. Zaboravlja se da baš svaki lijek u svom pakirao njima popis potencijalnih nuspojava, no ipak se u konačnici gleda šira slika i dobrobit pojedinca i zajednice kada su zarazne bolesti u pitanju. Daje li nadležne institucije dovoljno dobre argumente? Ali zbog toga valjda postoje i stručnjaci koji se bave s time, koji imaju svoje i etičke obveze s jedne strane i svoju struku, da daju prave odgovore javnosti i da potiču javnost. U tom smislu mi djelujemo i doista smo spremni za i komunikaciju i za razgovor, ali moramo biti argumentirani u razgovoru, a ne senzacionalistički raspoloženi, odnosno raspoloženi da tražimo nedostatke. Nedostaci se trebaju naći i oni se trebaju otklanjati, ali primarno moramo fokusirati se na kvalitetu, a naša cijepiva su u Bosni i Hercegovini visoko kvalitetna, najbolja svjetska cijepiva koja imaju se prave kod nas, to je na primjer neko često pitanje. Pitanje je kako se čuvaju naša cijepiva. Čuvaju se u hladnom lancu, prije svega od proizvođača do nas. Ovdje u Mostaru je središnje skladište za cijepivo za federaciju. Tu smo više puta zvali i medije i mediji to prenesu, ali ta poruka ne ode nekako dalje, bez obzira što smo mi pokazali koliko se truda, sredstava i svega uloži da bi imali kvalitetu.
što roditelj smatra većim rizikom, zarazu nekom bolešću ili potencijalne nuspojave. Tema je ovo o kojoj se razgovara širom svijeta te rade stručne analize. Na kraju možemo citirati neke popularne autore. Dopustite znanosti da bude kritična. Samo otvoreno i slobodno djelovanje u stručnim krugovima mogu to isto povjerenje spustiti na razinu šire populacije na opću dobrobit. Sinoć je u Širokom Brijegu upriličena promocija ekoslikovnice pod nazivom Superheroj Petar i njegov park prirode Blidinje autorice Marije Mandić-Grkeš. Autorica u liku dječaka Petra ovjekovječuje i u zahvalnost oživljava lik Franjevca fra Petra Krasića. Ilustrator slikovnice je Pero Mihaljević, a nakladnik je ogranak Matice Hrvatske Široki Brijeg. Došla je na svjetlo dana moja prva ekoslikovnica. Radi se u biti o dječaku Petru koji je dobio ime baš zbog fra Petra Krasića. Tako da jedna poruka putem njega za zaštitu okoliša, biljaka, životinja i svega što se nalazi u parku prirode Blidinje. Petar pokazuje djeci kako će na koji način zapravo zaštititi prirodu i uči ih zapravo što se tu nalazi od biljaka, kako mogu napraviti čaj za prehladu i tako pomoć sebi i naravno zaštiti životinje uz igru i neke stvari koje će im sigurno značiti kasnije kad budu odrasli. Znači poučna je knjiga osnovna. Svakako je edukativna, tako da sigurna sam da će ostaviti dobar dojam na djecu, a i na odrasle. I za kraj jedno upozorenje, barem što je do nas učinimo kako ne bi dolazilo do nemilih događaja i nesreća. U jutarnjim satima na lokalitetu Gornji Badnji, koji se nalazi u Parku prirode Blidinje, gorjela je vikendica u privatnom vlasništvu. Do požara je došlo zbog zagrijavanja dimnjaka koji je zapalio krov, a zatim se proširio na ostatak kuće. Vatrogasci dragovoljnog vatrogasnog društva Rakitno na terenu su bili s dva vatrogasna vozila i 4 profesionalna vatrogasca. Ozlijeđenih nije bilo. Pred hrvatskom rukometnom reprezentacijom sutrašnja je utakmica protiv Islanda. Ukoliko žele zadržati šanse za prolazak u polufinale, moraju pobijediti. Svjesni su toga izbornik Goran Perkovac te reprezentativci Lovro Mihić i Veron Načinović. No zdravstveni bilten igrača ne ide im na ruku. Nikako ne možemo posložiti ni ekipu za trening, niti za utakmice. Evo sad opet imamo 4 igrača pod temperaturom. Karačić, Mamić, Srna, Maraš. Pitanje je ko će uopće biti sposoban, koliko će igrača biti sposobno za sutrašnju utakmicu. Ali ja ne volim alibije, niti igrači traže alibije. To što imamo, s tim ćemo igrati. Za mene je najbolji primjer Austrija, koja igra sa 3,5 igrača, cijeli turnir igra izvanredno, bori se, trudi se, smiju se, vesele se, tako moramo i mi, nema nam druge. Ko bude sutra sposoban da igra, igraće i trebamo dati sve i pobijediti taj Island, što neće sigurno biti lako, jer Island je, da je mene neko pitao pred početak ovog evropskog, ja bih rekao da će oni biti među prva 3 tima na evropskom prvenstvu, toliko kvalitete imaju u svojim redovima, sigurno da će biti teška utakmica, ali moramo stvarno poduzeti sve da dobijemo tu utakmicu. Znamo da se moramo vraćati u obranu, spriječiti brze pogotke i čvrsto odigrati u obranu. Znamo da imaju jako puno igrača koji jedan na jedan su vrlo dominantni, neki od njih igraju cijelu utakmicu jedan na jedan na visokoj razini, tako da morat ćemo biti čvrsti, gusti, pokretljivi i također im uzvratiti brzim pogocima. Prvo moramo mi pobijediti, a onda možemo se nadati ostalim rezultatima, ali mislim da šanse postoje svakako. Jedno je sigurno, bodrenje navijača neće im nedostajati, a mi im želimo sreću. Time zaključujemo dnevnik. Hvala za pozornost.